CERN sve u znaku žetvenih svečanosti od kulture do gospodarstva i ove godine u bogatom i raznovrsnom programu. Održan drugi gospodarski forum, razgovaralo se o EU fondovima. O mogućnostima povlačenja sredstava iz EU fondova, mogućnostima razvoja prije svega općine CERN, ali i Vukovarsko-srijemske županije. Nakon svjetske hit predstave, Vinkovčanima na dar i izložba skulptura svjetski poznate umjetnice Dine Merhav. Tema izložbe Ptice, za autoricu simboli mira, vjesnici nade i dobre volje. Jako mi je drago da sam se vratila u Vinkovce, jako samo na nekoliko dana i da su moji radovi ovdje. Koncert Luke Nižetića za Dan grada. Zabavljali se svi od najmlađih do najstarijih. Dobar vam večer. Kada je gospodarska kriza zakucala na vrata Hrvatske, malo tko je mogao i pretpostaviti što će sa sobom donijeti, ali i koliko će poharati gospodarstvo. Posljedice itekako svi osjećamo. Rijetki mogu reći kako nemaju problema i uspješno posluju, te uredno plaćaju sve svoje obveze. Upravo kako bi se progovorilo o problemima, ali i rješenjima u okviru žetvenih svečanosti u CERN-i, prvi puta prošle godine organiziran je gospodarski forum. Ove druge godine na gospodarskom forumu ponovno su se okupili ceranski gospodarstvenici, bez obzira gdje radili i živjeli, ali svi oni koji su željeli sudjelovati i razmijeniti mišljenja. Ovaj drugi forum posvećen je bio ulasku u Europsku uniju i mogućnostima koje se otvaraju gospodarstvu. Zamisao organizatora bila je okupiti na jednom mjestu one koji su iz CERN-e davno otišli, ali i one koji su ostali, a sve koje veže gospodarstvo. A u okviru tog našeg gospodarskog foruma željeli smo malo raspraviti o našim nekakvim problemima i nekakvim mogućim rješenjima, jer puno puta se rješenje nalazi recimo nama pred nosom, da tog puno puta nismo ni svjesni, treba samo nekad razgovarati. I razgovaralo se o mogućnostima razvoja kroz EU fondove, poljoprivredi i tradicionalnim proizvodima u funkciji ruralnog turizma. Predstavljen je i LAG Bosutski niz. Budući da je pred gospodarstvenicima razdoblje koje otvara niz mogućnosti za povlačenje novca iz EU fondova, svaki savjet kako se pripremiti i na što treba obratiti pozornost svakako je dobro došao. U pravilu oni nemaju uopće iskustva u pripremi projekata prema EU metodologiji, jer jednostavno u svojim firmama nemaju ljude koji taj posao prate. I većina njih dolazi kod nas, znači da posavjete i znači da im pomognemo u pripremi ispunjavanja tih obrazaca. Ulaskom u Europsku uniju na raspolaganju nam je, kako se čulo, više novca nego do sada. Znači sad su bili negdje projekti do vrijednosti do 300-400 tisuća eura po projektu, međutim sada će to biti iznosi možda čak i do 1 milijun eura. Ono što bih htio naglasiti je to da Europska unija ne poznaje potpore poduzetnicima u poteškoćama. Nažalost, takvih je golemi broj u našoj županiji. Tek rijetki se mogu pohvaliti da nemaju problema u poslovanju i da na vrijeme izmiruju sve svoje obveze. Na neki način ljudi kažu EU fondovi će pomoći izvrsnima da budu još bolji, a nama u poteškoćama ne mogu pomoći. To je nažalost na neki način tako ispada, ali nije razlog da jednostavno uopće ne pratimo te fondove i da ne pokušavamo kandidirati na te projekte u budućnosti. U budućnosti se svakako otvara i niz mogućnosti kada je riječ o poljoprivredi i tradicionalnim proizvodima u funkciji ruralnog turizma. Ako ćemo gledati u nekakvim statističkim pokazateljima kao što su broj turističko-svjetskih gospodarstava, tu smo jedne od najnerazvijenijih. Mi imamo svega 6 turističko-svjetskih gospodarstava na području naše županije, dok recimo susjedna Osječko-baranjska županija ima među vodećima, ja mislim da negdje oko 60. Ono što predstoji, što jedino može dati rezultat na tom polju, kako se čulo, jest uvezivanje 3 bitne grupe. Bez tog uvezivanja ove 3 grupe, znanstveno obrazovane, regionalne uprave, resornih ministarstava i privatnih subjekata koji se bave razvojem turizma, mi nećemo dobiti tu jednu kvalitetnu grupaciju s kojom možemo izaći iz ovako turističko nerazvijenog područja. Potencijale imamo i široku lepezu tradicionalnih proizvoda. Na nama je da sve to uvežemo po turistički proizvod i uspješno ga kao takvoga prodamo. Ostavimo i dalje u CERN-i. Vodimo vas na CERN-u Expo, revijalnu izložbu inovacija i tehničkog stvaralaštva udruge inovatora Kiki Inova CERN-a.
Sajam je mali, ali poticaj kreativnosti mladih tehničara veliki, što svjedoči i 30 zanimljivih izložaka. Osim Ceranaca, na izložbi su sudjelovali inovatori iz drugih mjesta naše i susjednih županija. Maštovitost, zanimljive ideje i upotrebna vrijednost. Tako bi se otprilike mogla opisati druga po redu izložba Cerna Expo. Što se krije u glavama malih i velikih inovatora i kakvi izumi će možda jednoga dana postati nezaobilazni dio življenja, došli smo provjeriti u Ceransku osnovnu školu. Ove godine organiziramo drugu izložbu za redom, drugi Cerna Expo. Kao što možete vidjeti, okupljamo znači male tehničare, srednje škole i fakultete. Ove godine smo malo nešto i pojačali, znači imamo udrugu inovatora Tesla iz Iloka i udrugu inovatora Baranje iz Belog Manastira. Sajam je mali, ali poticaj kreativnosti mladih tehničara veliki, što svjedoči i 30 zanimljivih izložaka. Ivan Dominiković, učenik osnovne škole Ivana Gorana Kovačića iz Štitara, pokazao je kako radi hidraulička robotska ruka. Za izraditi ovakav stroj koji predstavlja didaktičko učilo, trebalo mu je, kaže, 4 sata. A bilo je tu još zanimljivih ideja. Ja bih vam predstavio jednu ideju, znači kuglana u Cerni, iz koje je došla ideja, znači 3D je bila početna ideja, s tim da smo, znači imam prikazano, znači kako je 3D zamišljeno i konačan rezultat. S tim da je, znači izvođač je dobio taj 3D, znači arhitekt je dobio 3D, investitor je zamislio svoju ideju kao 3D, znači kuglana, sama kuglana, znači sa svim tim svojim dimenzijama. Ta preša je napravljena za bio otpad, to se stavi unutra lišće, stari papir, da se to skroz zavrti unutra, spresa to i dobijemo brikete. Izložci posebice ovi veći su isplativi, ističe Kristijan. Primjer solarni lampion. Može se na tržištu naći lampioni koji rade na principu, znači na bateriju. Međutim, ono što kod tih je mana, što se brzo istroši. Dok ovi, recimo, kod nas jedan čovjek što napravio i zaštitio patenta, naravno ovoga daleko duže traje, znači radi dan, noć i isto se puni. Zanimljiv izum donijeli su baranjski inovatori, točnije Tibor Boni iz udruge inovatora Baranja, u sklopu koje djeluju i mladi inovatori iz srednje škole u Belom Manastiru. Neovisni izvor za stubišnu rasvjetu, neovisan od mrežnog napona, znači da se solarni kolektori koji bi se nalazili na krovu kuće, da oni pune akumulator preko dana, preko noći, normalno da se koristi taj sustav na taj način da se prepozna tipka, znači mikrokontroler bi prepoznao koja je tipka pritisnuta, znači da li na prvom kartu, petom kartu i tako dalje, i po tome bi se vremenski vrijeme mijenjalo. Ideja je puno maštovitosti također, a cilj osim potaknuti mlade da se bave nečim korisnim, svakako je da oni stari inovatori svoje najbolje ideje uspiju i patentirati, kažu iz udruge Kiki Inova. Ja nastavim poticati ljude da što više rade na patentima, odnosno inovacijama koje bi imale smisla negdje na tržištu i gdje bi se što prije mogle to plasirati. Pogotovo jer znamo danas da je situacija malo složenija, tako da idemo na neke projekte koji su manji i što ih je lakše izraditi da bi bili prije isplativiji. Udruga Kiki Inova djeluje od 2010. godine, a okuplja mlade inovatore, inženjere, profesore, studente i učenike osnovnih i srednjih škola koji se bave inventivnim radom. U suradnji s osnovnom školom Matija Antuna Reljkovića provode radionice malih tehničara koje okupljaju 10 učenika 5. i 6. razreda. Onda nastavimo, znači, tu njihovu kreativnost iskoristiti u pozitivnom smislu, znači ako nešto rade, neće raditi gluposti po školi i ostalo. Tko zna, možda sljedeći Slavolju Penkala i Nikola Tesla budu upravo iz Ceranske škole. Nakon druženja sa svjetski poznatim izraelskom umjetnicom, rođenom Vinkovčankom Dinom Erhav, koje su organizirali ogranak Matice Hrvatske u Vinkovcima i Hrvatska matica iseljenika, podružnica Vukovar, Vinkovčani su u galeriji likovnih umjetnosti Slavko Kopač imali prigodu upoznati se i s djelima ove istaknute umjetnice, koja se odlučila darovati veliku donaciju svojih skulptura rodnom gradu za budući memorijalni park skulptura obitelji Gros u Vinkovcima. Izložba Ptice u letu usredotočena je na temu ptice, koja se pojavljuje u mnogobrojnim željeznim skulpturama autorice Merhav. Ptice su, kako se čulo za autoricu, simbol mira, vjernici nade i dobre volje. S Dinom Merhav, izložbom slika, predstavio se i Toni Franović. Rajska, anđelska ptica ili pak neke druge ptice, izvor su inspiracije Dine Merhav. One se pojavljuju u mnogobrojnim skulpturama.
U nekima se otkriva zahrđala tekstura željeza u zemaljskim bojama, koja, kako se moglo pročitati u katalogu izložbe, upućuje na konotaciju nečega praiskonskog predljudskog, dok se u drugim skulpturama željezo krije iza slojeva intenzivne ružičaste ili narančaste boje. Ona ističe obrise skulpture, njihovu povezanost s industrijom i urbanim okolišem i daje im životni izgled. Ja se prije svega zahvaljujem gospođi Dini Merhal što je našla snage, što je našla volje da dođe u svoje rodno mjesto, da nam prezentira dio svojeg ogromnog kiparskog, likovnog ili umjetničkog opusa. Kojeg je započela stvarati davnih godina. Kiparstvom isprava u kamenu počela se baviti 1984. godine, a od 1989. radi isključivo u željezu. Ptice s kojima se predstavila simboli su mira, vjesnici nade i dobre volje. Iako su prizemljene, one iskazuju želju za bezgraničnim kretanjem i duhovnim uzdignućima. Njen cilj je izlagati svugdje po svijetu, što je većim dijelom napravila na svim kontinentima, gotovo svim. Njene skulpture nalaze se u Indiji, Kini, veliki broj u Europi, Sjedinjenim Američkim Državama i u Izraelu. A nalazit će se i u Vinkovcima, jer je ova svjetski poznata umjetnica odlučila darovati veliku donaciju svojih skulptura rodnom gradu za budući memorijalni park skulptura obitelji Gross u Vinkovcima. Jako mi je drago da sam se vratila u Vinkovce i jako samo na nekoliko dana i da su moji radovi ovdje i ostaće ovdje za uvijek. I samo da vam kažem velika hvala što ste došli i što ste zajedno s nama ovdje i jako mi je drago i još jedan put velika hvala. Praktički ulaskom u Europsku uniju Europa je tu. Ja još jednom u ime grada Vinkovaca zahvaljujem se na ovom poklonu. Nadam se svi posjetitelji koji dođu u naš grad da će imati šta vidjeti. S Dinom Merhal u Vinkovačkoj publici predstavio se i Toni Franović. Ono što karakterizira njegov opus jest korištenje boje. Kako je istaknuto, Franović se služi jarkim, zasićenim tonovima u svakodnevnim situacijama, naglašavajući prigušene tonove i prikrivajući platno velikim površinama boje. I u nastavku donosimo priču s još jedne priredbe održane u okviru Vinkovačkog ljeta. U organizaciji konjičkog kluba Eohipus i u suradnji društva Naša djeca Vinkovci i turističkom zajednicom grada Vinkovaca, po prvi puta u Vinkovcima je održano gradsko konjičko natjecanje za djecu. Program je trajao čitav dan, a natjecanje su otvorila djeca s posebnim potrebama. Osim natjecateljskog dijela u 4 kategorije, održan je i takozvani ples s konjima. Najmlađi jahači danas su imali prilike pokazati sve ono što su naučili u konjičkom klubu. Za sad je bilo natjecanje za djecu sa posebnim potrebama, njih je petero sudjelovalo, s obzirom da su neki na morima i na terapijama dalje. Oni su svi dobili zlatne medalje, su svi pobjednici sa tamim time što uopće kroče kroz taj život hrabro, ne posustaju, bore se i napreduju. Natjecanje je održano i u kategorijama početnici, djeca do 13 godina te od 14 do 18, u kojima je sudjelovalo desetak natjecatelja. Djeca su pokazala umijeće vladanja konjem kroz prepreke, dakako prilagođene njihovoj dobi. Svaka prepreka nosi određeni broj bodova i neko rušenje ili gubljanje, recimo šešira kojeg treba prenijeti sa štapa na štap, nosi kaznene bodove, odnosno gube se bodovi. Također, bitno je i vrijeme, tako da bilo bi dobro da idu što brže, ali naravno svako bira svoj tempo. Ideja je organizatorima sinula nakon odlaska u Italiju, gdje se takve manifestacije često održavaju. To smo mi vidjeli vani u inozemstvu da se dosta radi, mi smo nadamo da malo približimo i na naše kraje, da ne bude znači monotono samo ono prepone i to, nego eto da se pokaže da postoje druge vrste konjičkih disciplina natjecateljskih. Osim natjecateljskog dijela, posjetitelji su sa zanimanjem pogledali i popratni program, ples malo drugačijim riđanima, kako volonteri od milja zovu bicikle, a onda i ples s konjima, odnosno prikaz dresurnog jahanja za mlađe i starije jahače. Time je pokazan sklad koji jahač i konj moraju imati, ističe Rapčan. Prepoznatljiv znak na zastavi pravili su bojama svi sudionici, a tijekom čitavog dana trajale su igraonice za najmlađe posjetitelje.
Druženje, igra, terapija, sve to nudi ova plemenita životinja, a to dobro znaju u konjičkom klubu Euhipus koji danas broji preko 150 članova. Jahanje, rad s djecom s posebnim potrebama u stručnog fizioterapeuta i vodene jahaonice, neke su od aktivnosti koje Euhipus provodi. U vodenu jahaonicu gdje su ta djeca se kupala u takozvanim šokačkim bazenima, odnosno kacama, i pucali su vodu iz šokačkih puški, to jest obični plastični boca sa probušenim čepovima, znači da vide kako su se naši stari nekada rasplađivali. Gradsko konjičko natjecanje organizirali su po prvi puta, a ujedno je to i prvo takvo natjecanje na području županije. Za razliku od konjičkog natjecanja za djecu, moto susreti održani su 8. puta u gradu na Bosutu. Među ljubiteljima motora ucrtani su kartu događanja. Stunt show, defile i igre u kampu obilježili su drugi dan 8. moto susreta. Detalje donosi kolegica Jasenka Kordić. I prije nego je spektakl u Genšerovoj krenuo, predsjednik motokluba Vinkovci Hrvoje Svirac najavio je danas će na Vinkovačkoj televiziji izvijestiti da je priređen fenomenalan show, a tako je i bilo. Nevjerojatnim vratolomijama na motoru brojne Vinkovčane oduševio je Dejan Špoljar iz Zaprešića, peterostruki prvak stanta u Hrvatskoj. U time se bavim već 6 godina profesionalno, 7-8 već imam motore te... Vidjet ćete vožnju na zadnjem, na prednjem, vidjet ćete vožnju sa više ljudi na motoru, malo vatre, malo sajuta, malo svega. Što je najavio, to je i ispunio. Anu. Ne znam da li vam je jasno da sad ovo što... Za ovog 32-godišnjaka koji, kako sam kaže, živi za motore, vezana je zanimljiva činjenica, koja je vjerojatno i hrvatski rekord. Na zadnjem kotaču vozio je punih 30 km. Padova bude, ali ništa strašno, navikao je, kaže simpatični Dejan. Ozljede su dosta česte, ali nisu velike. Znači, modrice, ogrebotine i to. Svaki dan padam. Brzo prođe. Brzo prođe, da. Treba znati pasti. Treba se dočekati na noge ko mačak kad padneš. Kao da je rođen s motorom, mogao se čuti među publikom koji su zaštitari tek nakon nekoliko opomena maknuli od ruba zaštitne trake. Dejan je sa sobom poveo i pratnju koja je spektakl na dva kotača dodatno upotpunila, dugogodišnju djevojku Mateju koja s njim dijeli ljubav prema motorima i prijatelja Ivana. 105 kila težak motocikl. Mateja, hrabra si, svaka čast, ajmo plese sa Mateju! Nakon moto maestra Dejana, gledateljima su se pokazale i mlade vinkovačke snage. U okviru proslave Dana grada, 8. motosusrete organizirao je naravno motoklub Vinkovci, a upravo je stunt show jedno od najposjećenijih, najpamtljivijih događanja svake godine. Na dva dana druženja stigli su i gosti kojih je svake godine sve više. Sve više, to je naš i uspjeh i naša, zato i mi se jako puno vozimo. Jučer smo dobili goste Dubrovnik, Korčula, Omiš, ne znam sada, ne bi nekog izostavio. Jako puno naših gostiju, prijatelja je došlo stvarno iz daleka i na to smo najponosniji. Motoklub Vinkovci danas broji 95 nositelja, a osim motora i adrenalina, ono u čemu uživaju su upravo vinkovački motosusreti, za koje se svake godine trude sugrađanima prirediti spektakl na dva kotača. Ovo što priredimo i mi, 7 dana ne spavamo, ali napravimo nešto. Nakon motospektakla za pamćenje i defilea ulicama grada, zabava se na stadionu HNK Cibalije nastavlja i večeras. Pozvani su svi. Večeras su Plagijat, dečki naši bajkeri iz Slavonskog Broda, rock grupa. Imamo naravno tamburaše, naše slavonske, gradske. Imamo jednoga DJ-a i tako. Mislim da će biti veselo, vrijeme će nas valjda poslužiti da prođe sve u najboljem redu.
Za kraj dnevnika donosimo i nekoliko kadrova sa sinoćem koncerta Luke Nižetića održanog u pješačkoj zoni. Veliki broj Vinkovčana zapjevao je s popularnim Splićaninom koji rado dolazi u Vinkovce. Koncert je održan u sklopu ljeta i dar je svim Vinkovčanima u povodu rođendana njihovoga grada. Bilo je to jedno lijepo druženje Slavonaca s omiljenim Dalmatincem, koji je dao sve od sebe i čiji nastup mnogobrojna publika pratila plješćući i pjevajući zajedno s njim. A pjevali su svi, i mali i stari, i time potvrdili kako su se dobro zabavili. I bilo je to sve u današnjem dnevniku. Hvala za pozornost. Ugodna večer.